Moje ime je Erin Lahović, imam 27 godina i ja sam trans i interspolni muškarac. Tijekom mog školovanja nisam dobio nikakve informacije koje bi meni bile relevantne za moje neko spolno zdravlje. Nešto najbliže svemu što se učilo je možda bilo kroz 7. i 8. razred. Na jednom satu, sata razrednika, smo imali neko predavanje o spolnom odgoju gdje je zapravo bio fokus na zaštiti od trudnoće. I stvarno, ne sjećam se da sam išta naučio na tom satu jer smo neko bili podijeljeni u grupe. Cure su sjedili na jednoj strani učionice, dečki na drugoj strani i sve je bilo dosta cenzurirano i vrlo neozbiljno, rekao bih, jer je to nekako bio naš prvi susret sa ikakvom spomenu spolnog zdravlja, o spolnim odnosima, tako da je bilo zapravo dosta neozbiljno. Ne mislim da je itko išta naučio na tom satu. A čak i kasnije nekako kroz satove biologije nemam dojam da sam išta naučio, jer je također više bio fokus na mogućnosti zaštite od trudnoće i spolnih bolesti. Tu je nekako stala cijela priča, iako ni to što se učilo i pričalo nije bilo dovoljno u svakom slučaju. Također nekako i meni, pogotovo kao trans muškarcu, interspolne osobi, nisam dobio informacije koje bi bile relevantne za mene, čak ni u tim situacijama kad se pričalo o tome, jer nekako nisam spadao niti u jednu skupinu o kojoj se razgovaralo i nikako nisam mogao zapravo svoje iskustvo usporediti sa stvarima o kojima se pričalo, tako da je zapravo bilo više možda neugodno za mene i možda više traumatizirajuće nego korisno. Tokom cijelog mog školovanja i kroz osnovnu i kroz srednju školu niti transrodnost niti interspolnost se nisu spomenuli uopće, čak niti u jednom kontekstu, niti pozitivno, niti negativno, niti sa zapravo, koliko se sjećam, niti sa bilo kakvom terminologijom koja bi možda bila drugačija da bi mogao povezati o čemu se radi, tako da definitivno nije bilo apsolutno nikakvog spomena o tome. Jedini predmet zapravo na kojem se spomenulo išta vezano uz LGBT i zajednicu je vjeronauk, na kojem se zapravo samo jednom riječu opisala, zapravo objasnila homoseksualnost i cijela priča je stala na tome. Ja sam većinu informacija našao zapravo na internetu, kroz društvene mreže, kroz razne forume. Naravno, googlao sam sve što me zanimalo. Nešto informacija sam dobio i od roditelja, svakako ne dovoljno, jer ni oni nisu bili dovoljno upućeni, niti su znali sve što, niti su zapravo imali pojam o tome sve što mi sve trebaju reći. Tako da sve moje informacije su zapravo došle s druge strane, a ne od sustava, ne od obrazovnog sustava, nego od roditelja i od nekako te šire zajednice interneta. Informacije koje bi meni bile svakako korisne da sam ih dobio u školi, jednostavno bile da postojim, da nisam jedini sa trans i interspolnim iskustvom, da to kako se ja, način na koji se ja osjećam, da jednostavno nije, da nisam jedini koji se tako osjeća i da postoje mogućnosti da svi ti problemi koje sam ja tada i mislio da ih imam i sve stvari koje sam osjećao, da postoji način da mi se zapravo olakša, da postoji način da se osjećam bolje, da se osjećam drugačije, a i da postoji neka zajednica, da postoji mjesto gdje bih mogao biti prihvaćen. I mislim da je to nekako nešto što je meni ta definitivno trebalo. Moje ideje uključivanja svih tih tema kroz školstvo je definitivno uključivanje seksualnog odgoja kao možda čak i zasebnog predmeta i nekako edukacija mladih, jer nemamo svi niti mogućnosti niti preko bih privilegije za naučiti nešto ni od roditelja, niti svi imamo jednake mogućnosti da bi našli sve na internetu. Često ni ne znamo što treba tražiti. Tako da mislim da neka škola bi baš trebala biti ta gdje ćemo svi dobiti informacije, gdje ćemo se znati zaštititi, gdje ćemo znati što se dešava s našim tijelom, gdje ćemo znati reagirati na razne situacije, gdje ćemo znati da postoje drugačije mogućnosti, da postoje različiti ljudi, da postoje različita iskustva, otvoriti prostor za nekako pokazati ljudima, pokazati toj djeci da ako i jesu različiti, da je i to okej i da to postoji. A također, kroz afirmativan pristup doći do toga, prilično sam siguran da bi, kad bi se i pričalo o tome, da bi sigurno bila i manja stopa nasilja prema LGBT i osobama ako bi se učilo i na afirmativan način, ako bi se samo znalo da postoji.